Vamos, Zadi, Zadi! Czuja, możesz, czuja! Ajdę, mały, ajdę! Brawo, brawo, brawo! Ajdę, czuja! Czuja, stygniesz! Druga! Evo, na drugu, evo je na drugu čuja, evo, vidio, vidio. Evo, bravo, bravo. Dobro. Bravo. Iđi naprijed, izlazi! Ajmo, Jatko, Jatko! Ajde, ajde, još! Jatko, ajmo gore! Prva! Izlazi, izlazi! Izlazi! Guraj, guraj! Bravo, bravo! Guraj, bravo! Zagradi, koliko vode! Bravo, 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 bravo! Bravo, momci, bravo! Bravo, momci! Sretno, momci moji! Hajde, budite živi i zdravi! Pozdravljeni! Živjeli, momci! Živjeli! Nalazimo se ovdje u klubskim prostorijama nogometnog kluba Brotnjo Čitluk neposredno nakon odigravanja današnje utakmice 15. kola druge lige Federacije Bosne i Hercegovine skupina Jug u kojoj je domaća momčad Brotnjo savladala sastav Posušja sa 2-1. Jedna jako zanimljiva utakmica, a više o svemu će nam tome reći naš današnji sugovorni Romeo Šapina, trener, odnosno šef stručnog stožera NK Brotnjo, s nama u društvu i gospodin Mario Rozić, predsjednik nogometnog kluba Brotnjo, ali evo najprije riječ treneru i čestitke na današnjoj pobjedi koju je općenito odigrano u cijeloj ovoj polusezoni. Evo, današnja utakmica mislim da je bila jako dobra. Imali smo dobri šansi, mogli smo i izgubiti. Evo na kraju postičilo nas to da smo zabili taj gol u 85. minuti za 2-1 i na kraju smo to rutinski priveli kraj. Mislim da imamo jako mladu ekipu, to su inače igrači, nešto iz Mostara, nešto iz Širokog, i tu naši domaći momci koji su redovno radili, znači nemamo nikakvih ambicija. Trening, dolazili su na trening, jako dobar odaziv, 20 igrača je dolazilo svaki trening i ovo je njihova zasluga, to se nalazimo tu pri vrhu tablici. Evo, sada ste s ovom današnjom pobjedom na bod za ostatka i za vodeće Tomislava, oni istina imaju utakmicu manje koju trebaju u grudama odigrati. Tu je u vrhu Igman, Turbina, Jablanca, klubovi koji su prošle sezone igrali viši rang prvu ligu Federacije BiH. Jeste li očekivali da bi Brotnjo moglo biti ovako konkurentno u tom samom vrhu ljestvice? Pa, mogu vam reći da nismo očekivali, evo, kad to je plod nekog rada i igrača i tu onaj sviju oko kluba, nema nas baš puno. Po meni je Igman jedan od najkvalitetnijih ekipa u ligi. Mi smo igrali tu sa Tomislavom, pobjedili smo ga 2-0. Posliše isto jako dobra ekipa. Mislim da je liga stasala baš onaj ove godine. Dobro, ima tu i jakih klubova. Evo, vidjet ćemo šta se otvori na proljeće. Tomislav onaj, ima utakmicu manje, sutra igra, ima teško gostovanje u Grudama. Nadamo se da bi tu mogli nešto bude da napravi nešto više.
da bude rezultat koji vama išao na ruku. Evo, gospodine Rozi, što vi možete reći što se tiče nastavka prvenstva, što možemo očekivati od Brodnja, hoće li ono moći nastaviti borbu za titulu prvaka ili kako se ono znači? Prvo, evo, čestitke ekipi moje ekipi Brodnja na današnjoj pobjedi. Moram reći da je ostala ekipa pošto dobro igrala, srčana borbenost, pobjede u redu. Očin da se ovdje došla u pobjedu i zato jeste bilo tako kako je prvo polovreme dosta bilo naprijed. A evo, kažem, ipak se to veliko vremena uradila. Sama zasluga, trud i trenizi što su mladi igrači zajedno sa trenerom Šapinom radili sve ovaj prvi dio prve sezone. Znači, to je stvarno, ja moram napomenuti da je stvarno gospodin Šapina dođe i nego za trenera, da se klub preporodio, gdje smo u prošloj sezoni Montene skoro došli do ispadanja, pogledajte, danas smo u vrhu tablice, borimo se za prvo mjesto. Istina, evo, što kazati, sponzora je malo iskreno, stvarno da nije uopće i ovih javnih poduzeća koji nas podržavaju. Mislim da čak je bilo upitno igranje lige. Hvala Bogu, imam još dobri par prijatelja sponzora, tu su ljudi za nas, ko sponzor ovoga kluba, ali ih je malo. Vjerujte mi, da bi kvalitetno napredovali dalje, morat će se daleko više ulagati. U tom pravcu najavljeno ćemo morati sazvati, predložiti predsjednik skupštine, da se zove skupština kluba u prvom, drugom mjestu, da se vidi što kako dalje klub, kako dalje ovo nastalo ovaj posao. Hvala nekih naznaka da bi se moglo sve to dobiti još jednu dimenziju više na tom stručnom radu i da bi se još neki ljudi, konkretno gospodarstvenici ovdje s prostora Brotnja pa i cijele Hercegovine mogli uključiti u ovaj projekt. Ipak Brotnjo je klub sa jednom svjetlom tradicijom ove godine, 15 godina kako je Brotnjo bilo i prvak Bosne i Hercegovine, činim se klub slavi 60 godina postojanja u ovoj godini. To su sve neki rezultati, odnosno neke informacije koje su značajne za jednu ovakvu našu reportažu, a isto tako u radu vaše kluba. Svi se slušao kada, ja moram reći da baš gospodin Roman Šapin i ostalim mladim trenerima koji su završili DIF, mi smo utemeljili ženski košarkaški klub koji je u omladinskom pogledu. Već imamo oko 40 curica, ali pa su već prijateljski utakmice sa Slogom iz Ubiškoga. Mislim, to je jedan pokazatelj da stvarno ulažemo u mlade kadre, u omladinsku ligu, naš sam omladinski stvarno dobri, imamo stvarno dobri momaka i evo sada i djevojčica cura. Ja se nadam da ćemo pojačati još omladinski pogon koji će uvijek i trebao također biti u vrhu ove omladinske lige i koja se vodi u okviru ovaj novijeku sanđenosti. Vidite, ja stvarno to napominjem, mislim da nisam zadovoljan sa potporom gospodarstvenika i budućnosti naše općine. Očito da ili smo se strošili, jer stvarno dijelimo sudbinu ove cijelosti gospodarske situacije koja se nalazi trenutno BiH. Ja ne kažem, puno je kad neko dane i manji iznos, mi se zahvaljujemo, stvarno i zahvaljujemo tim divnim ljudima koji nam pomažu. Jer ti momci ipak dolaze tu stvarno s minimalne hranarine nakone koje se njima daju. Ali evo, ja se nadam da će ova skupština ipak možda privući za interesnosti. Evo vidjeli smo danas da nismo imali 20 gledatelja, već se počeo i broj gledatelja, čiji smo vrhu tabela. Ja se nadam da će to isto malo privući naše gospodarstvenike i vjerujem. Mora skupština nešto donijeti novo, ako ne, bojim se da će ući neke dubioze i stagnaciju. Mi vam svakako želimo taj pomak pozitivni da se dogodi i da će ljudi imati sluha za ovu priču, da se nastavi i da Brodnju uskoro gledamo u višem rangu natjecanja. Hvala vama, evo, hvala vašem portalu Nema Baš, da je to na ovaj način isprati ovo. Ja se nadam da će i mladi formaši, evo, pozivam da dođu na bare i u nastavku proljetnog dijela ove sezone, da dođe da podrže naše Brodnje. Hvala još. Hvala vama.